Naš naredni gost, gospodin Miladin Kovačević, ekonomista. Dobro jutro i dobro nam došli. Bolje vas našao. Možda shvatimo zašto Fiskalni savjet kaže nije trebalo povećavati plate, penzije, nije trebalo davati narodu penzionerima 5.000 za novu godinu. Kaže, to naš budžet nema dovoljno sredstava za to. Ti si bio naprotiv za to da se ljudima da. To je jedna tema koja je postala aktuelna, naročito ove jeseni kada je došla misija Međunarodnog monetarnog fonda i kada se pakuje budžet za sledeću godinu, jer da on treba da uđe u Skupštinu i da bude uskoro donet. I naravno, znali smo još prilikom rebalansa budžeta da je opredeljenje fiskalne vlasti i vlade Republike Srbije takvo da će se već u ovoj godini pokrenuti, odnosno da će se već u ovoj godini povećati plate i da će se od početka sledeće godine povećati penzije, da će se plate povećavati u javnom sektoru, odnosno u državnom sektoru između 8 i 15%, da će biti naravno diferencirani pojedine važne službe, odnosno servisi i tako dalje. I tu je, naravno, otvorilo se pitanje da li je to u skladu sa makroekonomskom politikom, odnosno sa očekivanjima da se očuva stabilnost u makroekonomskoj sferi. I, naravno, tu se oglasio i Fiskalni savet, tako da su oni tvrdili da je to rušenje od makroekonomske ravnoteže, da u narednoj godini, odnosno da to u perspektivi može doneti destabilizaciju. A osnovni argument, ako sam dobro razumeo, bio taj da rast brutodomaćeg proizvoda, da to nije u skladu sa rastom brutodomaćeg proizvoda. Ako će prosječne plate rasti nekih, recimo, 8 ili 9%, 8 do 9%, a rast brutodomaćeg proizvoda neka bude 4%, koliko je projektovano recimo za 2020, onda to nije u skladu. Naravno, to je, da kažem, vrlo siromašna argumentacija, odnosno argumentacija koja ne može da se održi. Plate i penzije su i onako niske i spadaju među najniže. Nije stvar u tome. One mogu biti niske i naravno postoje okolnosti i situacija u kojoj ni te niske plate i penzije ne mogu biti povećane i postoje okolnosti u kojima i više i visoke plate i penzije moraju ili trebaju biti povećane. Dakle, ako gledamo tu taj makroekonomski za sad aspekt, znači zanemarujemo ovaj socijalni, kako da kažem, njega možemo naknadno, o tome možemo naknadno pričati, ali u makroekonomskom smislu postoji nešto što se zove prociklična politika i kontraciklična politika. Misli se na fiskalne ili monetarne politike. Sad, fiskalna politika može biti prociklična, može biti kontraciklična, ona može biti prociklična, znači može se povećavati potrošnja, potrošnja doprinosi rastu, potrošnja ne ugrožava makroekonomsku stabilnost, ali to se sve može dešavati u uslovima kada imate prvo konsolidovan bilans javnih finansija, znači nemate deficite, šta više imamo suficit, ove godine će on verovatno dostići negde 50-ak milijardi dinara, a bio je planiran da bude... Evo, recimo, ove godine niko nije pogodio privredni rast. Ali samo ovo da završi, pa ovo je bitno. Dakle, prociklična politika s makroekonomskog aspekta je moguća i povećanje plata i penzija je moguće i potrebno i poželjno, ako imamo naravno i druge razloge, a to su i socijalni i problemi, ne znam, nemanja, problemi kako da kažemo, očuvanja radne snage, očuvanja radnih mesta i tako dalje. Dakle, ona može biti prociklična u uslovima kada nemate rastuću trajektoriju duga i kada nemate neravnotežu u javnim finansijama. I to je ova godina i to će biti očigledno i sledeća godina. I imamo naravno dovoljan rast i taj rast može još biti podržan i sa strane potrošnje u tim okolnostima. Dakle, a imamo istovremeno zadovoljen, kako da kažemo, imamo istovremeno zadovoljen kriterijum visoke propulzije javnih investicija. I to je tačno. Mi u ovom budžetu imamo negde 260 milijardi planiranih javnih investicija. U ovoj godini 220-30 treba da se realizuje. Fakat je da to, kako da kažem, moglo bi se opredeliti i više, ali ne može se apsorbovati više. Dakle, to su neki maksimum. Evo, sa industrijom smo loše krenuli. U ovoj godini, da. Da. I to ima i objektivnih razloga zašto to nije bio i remont velikih postrojenja. Remont NIS-a, da, i naravno nekih hemijskih fabrika kao što je Jugohemija koje su vezane za NIS. Da, e sada je to, sad je krenuo privredni rast. U julu mesecu se vraća na normalni režim proizvodnja. Niko ne zna šta će biti do kraja godine. Možda opet 4. Mislim, ne, zna, a ne, misliš na bruto domaći proizvod. Pa bruto domaći proizvod će svakako biti bar 3,5. Ono što je projektovano prošle godine prilikom donošenja budžeta i ono što je MMF. Prošle godine je bilo 4. I ono što je MMF. Ne, nego ono što je projektovano za ovu godinu. Za ovu godinu je projektovano 3,5. Te projekcije se drži emisija Međunarodnog monetarnog fonda. Svetska banka je to smanjila na neki 3,3%, ali mislim da je izostalo tu sagledavanje doprinosa građevinarstva, odnosno investicija u ovoj godini. Veliki je doprinos investicija i u građevinarstvu, pa i u investiranju u opremu. U građevinarstvu naročito između ostalog i zbog toga što se ove godine gradi gasovod, Turski tok. On će vredeti na kraju godine verovatno negde između 600 i 700 miliona evra. To će bitno doprineti na strani te oblasti, odnosno na strani tog sektora građevinarstva, doprineće bitno rastu bruto domaćeg proizvoda. Tako da je to minimalna granica 3,5, ali sigurno će biti više. To se vidi već na osnovu trećeg kvartala. U trećem kvartalu sigurno dostižemo. Znači ništa nije kritično, ništa nije krizno, sve je po planu i programu. Ne, polako, mislim, to je sad, Marić je pomenuo industriju. Industrija nam je ove godine na početku počela loše, dakle imali smo pad prerađivačke industrije, između ostalog i zbog ovih remonta o kojima smo pričali, ali i zbog toga što su neki važni segmenti prerađivačke industrije već dugo bili u da kažemo, ili stagnaciji ili u padu, faze stagnacije i faze pada su se smanjivale. To je prehrambena industrija. Prehrambena industrija je četvrtina ukupne prerađivačke industrije. Profesor, izvaćemo te da vidimo da li si pogodio, kako izgleda ta matematika. Naše procene. Hvala najlepše. Hvala vam.